Kosovo nije Srbija. Zašto mi je, saznaćete u ovom videu. Kosovo je Srbija, kažu Srbi. Zašto je Kosovo Srbija? Jesu li Srbi najstariji narod na Kosovu? Imaju li većinu u stanovništvu Kosova? A srpski vladadi? Jesu li oni vladali Kosovom dulje od vladara nekih drugih naroda? O tome ću govoriti u ovom videu. Podatke za ovaj video većinom sam našao u članku Historija Kosova na srpsko-hrvatskoj Wikipediji sh.wikipedia.org. Jezgra Srbije u ranom srednjem vijeku bila je na području Sandžaka. Preci Srba su se počeli naseljavati na Kosovu približno 2 do 3 stoljeća nakon vala doseljenja Slavena na Balkan u 7. stoljeću. Dakle, tamo negdje u 9. do 10. stoljeću preci Srba su došli na Kosovo. Na Kosovu su zatekli starosjedioce Arbreše, pretke današnjih Albanaca, koji vode porijeklo od Ilira, prastanovnika Balkana. Prema tome, Arbreši, kao preci Albanaca, živjeli su na Kosovu prije Srba. Pod osmanskom turskom vlašću, od 15. do početka 20. stoljeća, Srbi su se iseljavali s Kosova na sjever, u Šumadiju, Mačvu i u Vojvodinu. S druge strane, Albanci su se doseljavali na Kosovo s područja sjeverne Albanije. Za vrijeme osmanskog razdoblja, veliki dio stanovništva Kosova prešao je na islam. Proces islamizacije trajao je sve do kraja 19. stoljeća. Albanci su u velikom broju prešli na islam. Broj Srba na Kosovu znatno se smanjio krajem 17. stoljeća. Naime, 1690. godine bila je velika seoba Srba s Kosova u Vojvodinu. Bojeći se turske osvete za sudjelovanje u protuturskom ustanku, oko 100.000 Srba otišlo je živjeti u Vojvodinu, koja je tada bila pod vlašću Austrijskog carstva, to jest u sastavu Habsburške monarhije. Doseljavanja i iseljavanja s Kosova bilo je i u idućim stoljećima, što milom, što silom. Web stranica glasamerike.net u članku Prvi konačni rezultati popisa. Kosovo ima 1.602.515 stanovnika, 91,6% Albanaca i 2,3% Srba, donosi rezultate popisa stanovništva iz 2024. godine. Članak donosi i podatak da islamska zajednica čini na Kosovu 93,49% stanovništva, a pravoslavci 2,31% stanovništva Kosova. Očito je da je Kosovo daleko više albansko nego srpsko, ne samo po nacionalnosti, već i po prevladavajućoj religiji islamu i islamskoj kulturi. Srbi nisu bili starosjedioci Kosova, a nisu bili ni jedini narod koji je tamo živio tijekom povijesti. Oni su živjeli na Kosovu zajedno s drugim narodima, Albancima, Turcima, Romima. U odnosu na pravoslavnu užu Srbiju, Kosovo je druga zemlja s ogromnom većinom albanskog stanovništva i prevladavajućom islamskom kulturom. Toliko o stanovništvu Kosova kroz povijest. A tko je sve vladao Kosovom u posljednjih 1600 godina? Bizantsko carstvo vladalo je Kosovom od 5. do 9. stoljeća te većim dijelom 11. i 12. stoljeća. U tom carstvu Grci su bili vladajući narod. Dakle, Bizantinci, to jest Grci, vladali su Kosovom nešto manje od 600 godina u srednjem vijeku. Prvo, Bugarsko carstvo vladalo je većim dijelom Balkana, pa tako i Kosovom tijekom 9. i 10. stoljeća, sve do svog sloma 1018. godine. Drugo Bugarsko carstvo, na vrhuncu svoje moći, otprilike od 1220. do 1250. godine, ponovno je obuhvaćalo velike dijelove Balkana, uključujući i Kosovo. Bugarski carevi vladali su Kosovom oko 250 godina u srednjem vijeku. Turci Osmanlije vladali su Kosovom od 1455. do 1912. godine, dakle 457 godina. A Srbi? Oni su vladali Kosovom početkom 13. stoljeća, otprilike od 1200 do 1220. godine. Nakon što je drugo Bugarsko carstvo oslabilo sredinom 13. stoljeća, Srbi su ponovno zavladali Kosovom od sredine 13. do sredine 15. stoljeća. To je otprilike od 1250 do 1455. godine, kada je Kosovo potpuno palo pod tursku vlast. Srbi su vladali Kosovom oko 225 godina u srednjem vijeku. Srbi su vladali Kosovom 80 godina tijekom 20. stoljeća. Prve 3 godine bile su od 1912. do 1915. kada su Kosovo okupirale Austro-Ugarska i Bugarska tijekom Prvog svjetskog rata.
Za vrijeme prve jugoslavenske države, Srbi su vladali Kosovom od 1918. do 1941., što je 23 godine. Za vrijeme Drugog svjetskog rata, od 1941. do 1945. Kosovo je bilo u sastavu Kraljevine Albanije i pod talijanskom okupacijom. Za vrijeme druge, socijalističke Jugoslavije i one treće, Miloševićeve Jugoslavije, Kosovo je bilo u sastavu Srbije od 1945. do 1999. Dakle, još 54 godine. Te 54 godine, s one 3 i 23 godine otprije, daje zajedno 80 godina srpskog vladanja nad Kosovom u 20. stoljeću. S onih 225 godina srpskog vladanja nad Kosovom u srednjem vijeku, to je ukupno 305 godina. Godine 1999. Kosovo je došlo pod upravu Ujedinjenih naroda. Srbija je tada izgubila vlast nad Kosovom, iako Srbija do danas nije priznala gubitak Kosova. Republika Kosovo proglasila je 2008 neovisnost od Republike Srbije. Republiku Kosovo od tada je priznalo 98 država. Dakle, Bizantinci, Grci, vladali su Kosovom nepunih 600 godina. Bugari oko 250 godina, Turci su vladali Kosovom 457 godina, a Srbi oko 305 godina. Imaju li Grci i Turci pravo reći da je Kosovo njihovo, s obzirom da su Kosovom tijekom povijesti vladali dulje od Srba? Turci su vladali Srbijom oko 400 godina, od 15. do 19. stoljeća. Imaju li Turci pravo reći da je Srbija zapravo Turska? Ako je Kosovo Srbija, jer su Srbi tamo vladali oko 300 godina, nije li onda Srbija zapravo Turska, jer su Turci vladali njome 400 godina? I Bugari su vladali Kosovom i dijelovima Srbije oko 250 godina, što nije malo. Mogu li Bugari reći da su Srbija i Kosovo njihovi? Ova pitanja postavljam onako, reda radi, da se zapitate koliko je zapravo realna tvrdnja Kosovo je Srbija. Po meni, Kosovo nije Srbija, već zemlja s vlastitom poviješću, tradicijom i kulturom. To je zemlja u kojoj su davno prije Srba živjeli Iliri i Arbreši, preci Albanaca. Albanci su stoljećima živjeli na Kosovu zajedno sa Srbima tijekom srednjeg i novog vijeka. Danas Albanci čine veliku većinu u stanovništvu Kosova i to je uistinu njihova zemlja. Srbima se teško pomiriti s gubitkom Kosova kao i s činjenicom da su postali nacionalna manjina na Kosovu. Ne, to je politička stvarnost, a stvarnost treba prihvatiti. Tko ne prihvaća stvarnost, živi u svom svijetu snova. Hvala na gledanju ovog videa.